imali smo sastanak sa upravom u grupi i uprava nam je dala neku odluku o gašenju proizvodnje teške opreme. Mi smo bili razočarani zato što smatramo kako taj dio proizvodnje još uvijek može funkcionirati i kako je na tržištu, kako svjetskom, tako i domaćem, jako se puno radi remonta, to su upravo poslovi koji mi radimo. Nažalost, mi smo razočarani sa tim stavom i držimo da ova proizvodnja i dalje može ostati i da ljudi i dalje mogu zarađivati svoje plaće. Nažalost, neko je drugi ocjenio da to nije tako. Žalosno je da se ovakva firma zatvara nakon tradicije i nakon toliko poslova odrađeni, što na svjetskom, na domaćem tržištu, razočaravajuće. Nažalost, niko nas nije u zadnje vrijeme ni pitao za mišljenje, nismo mi mogli svoje mišljenje uopće izraziti.